Rokovo u Vrbju, već je poznata manifestacija kojom općina Vrbje proslavlja dan svoje općine, kao i dan svoga zaštitnika. Bogati program i gastronomska ponuda privukla je brojne posjetitelje iz svih krajeva. Cura i ja smo se upoznali, znači, na fakultetu i ona me eto dovela u selo. I prvi put, inače ja u Virovitici isto slavimo Rokovo, jel? Ali kao moram ja doći ovdje u ovo selo slaviti Rokovo, rekao zašto? I onda sam vidio, znači, da oni tu peku i vola, janjce, znači, ćevape i tak dalje. Pa eto, znači ovo mi je već treća godina da sam ovdje. Evo da mi kaži, ti je bolje u Virovitici ili ovdje? Pa mislim, ono, lijepo je Virovitici, ali ovdje je drugačiji običaj, ajmo reći. Ovdje mi se onako običaj više sviđa nego u gradu. Svake godine se odazivamo susjedima. Ugodno i jako lijepo, uvijek veselo. Hrana zadovoljavajuća, pića svake vrste i svi su veseli. Pa evo super, evo tu sam došao sa društvom, biti došao eto malo ugoste i da se da pojedemo od dobrog vola i ćevapa i svega, janjeti. Kao i svake godine za blagdan Svetog Roka peče se vol, jedinstvena delicija zbog koje se čeka u redu. Ujutro u 5 sati smo došli tu, naložili vatru, stavili ga peć i peko se do nekih 6 sati, znači nekih 12-13 sati. Zapravo znaš koliko je bio težak nešto? Bio je težak 670 kila žive vage, očišćen negdje oko 400 kg. Evo, rekao si mi da je sve rasprodano, znači dobar je, dobro je ispalo. Da, dobra potrošnja, danas je tu tokom dana, bile su gužve, ljudi su čekali po 2 sata, 2,5. Osim vola, za posjetitelje se od jutra pripremala i raznolika gastronomska ponuda. Pečevapa nikad ne ide, inače je potražnja za volom dosta velika, najviše oko podneva, ljudi dođu za ručak, nose to doma. I isto dvak janjiti, onda kad se to razgrabi, onda šta ćemo, onda moramo ćevapi, to vam uvijek dobro prođe. Tako da evo, što se toga tiče, svake godine moramo više i više, ove godine je oko 120 kila. Vola i uz ćevape i janjetine se prodaje. Evo, koliko zapravo prodate, koliko se ispeče janjetine? Pa, ove godine smo imali 10 komada, ove godine smo 12 komada ispekli i evo sad je upravo još imamo jako malo par porcija i sve je prodano, ljudi su zadovoljni. Kako bi u ovome danu uživali svi mještani općine Vrbje, ali i posjetitelji, zato se pobrinuo KUD Vrbje koji je sve i organizirao. Ja mislim da nikad nije bilo ko ove godine, da je s takvom lakoćom bilo odraditi. Upravo mi je bilo smiješno što smo sinoć u 8 sati onako, pa mi nemamo više niš za raditi. Ali to je posao koji se radi danima. Svi što vidite iza mene i oko mene, to su sve naši potporni članovi koji dolaze od Pule, Švicarske, Njemačke, naših Vrbljana, Sičana, Bodovljana. Općina Vrbje svojim žiteljima želi omogućiti što kvalitetniji život, zato intenzivno ulaže u brojne projekte društvene i komunalne infrastrukture. Vidite iza mojih leđa imamo na dogradnju na društveni dom, ne radi se samo o društvenom domu, nego o višenamjenskoj zgradi u kojoj unutar sebe će naći mjesto i prostor za predškolsko obrazovanje, ljekarna, stomatološka ambulanta, općina, prostori za udruge, a isto tako i spajamo sa postojećom salom društvenog doma koju proširujemo jer je dosta malena i ne ispunjava zahtjeve današnje koje imamo ovdje u Vrbju. Proslava dana općine počela je s večernim dijelom, dok je zabavni dio manifestacije bio rezerviran za večer. Krenuli smo jutro sa polaganjem vijenaca, svečanom svetom misom i svečanom sjednicom općinskog vijeća i evo na to se nastavljamo sa ovim proslavom ovoga na kraju u organizaciji KUD-a. Ovoga vidite da imamo i bogatu ponudu gastronomsku, tako da evo, posjećenost je dobra i jako sam zadovoljan. U općini svi rade za jedan cilj, a to je omogućiti mještanima što ugodni život u njihovom mjestu. Ja bih ovom prilikom iskoristio da poučanima naše općine čestitam dan općine koji pada evo na dan i blagdan Svetoga Roka. Suradnja sama sa načelnikom, prvenstveno, znači i sa tehničkim službama općine je savršena. Jer tu je na neki način, mogu to slobodno reći, pupčana vrpca koja nas veže. A interes je takav da radimo za dobrobit normalno naše ove zajednice. Na kraju večeri sve goste zabavljao tamburaški sastav Tkanica, a plesalo se pjevalo do dugo u noć.